Oni misle da je za uklanjanje diskriminacije izbora tročlanog BH predsjedništva dovoljno ukinuti da mogućnost kandidiranja imaju samo predstavnici konstitutivnih naroda. Uz to bi uveli ograničenje da iz istog naroda ne može biti više od jednog člana. Tu mogućnost usaglašenim stavom nude i dva HDZ-a, mada se kao većina stranaka federacije zalažu da članove predsjedništva bira zastupnički dom. Neki predlažu četvrtog člana, DNZ jednog, a SDA i SDP predsjednika i potpredsjednike. Ako želimo da ovaj proces bude živi, da pokušavamo doći do kompromisa, onda će biti dovoljno reći predsjednik i potpredsjednici pa dati priliku tome da se dogovorimo koliko je potpredsjednik.